zadovoljstvo pričati s vama. Evo, na kraju smo još jedne godine. Rezime za 2011. Teška godina. Izmačali smo, riješili smo neke stvari, prebrodili dio krize i očekujemo nešto malo bolje, lagano, ali bolje u 2012. godini. Evo, građani su izuzetno zadovoljni vašim radom i svaki dan to iznova potvrđuju. Imate li neke planove za 2012. Najavili ste da će biti? Dobro, to građani koliko su zadovoljni, to ćemo vidjeti za godinu i pol dana. Ali trudimo se da budu što zadovoljniji jer su nam dali povjerenje. Imamo ogromnu odgovornost. U krizno recesijskom vrijeme nije lako voditi grad, glavni grad Republike Hrvatske, ali za sada se trudimo da radimo to što poštenije, korektnije, transparentnije i bolje. Evo, nalazimo se na Sljemenu. Kada ste jedanput davno najavili da će ovdje biti svjetski kup, mnogi su bili poprilično skeptični. No, vi ste ga doveli i to je uistinu jedna od najvažnijih stvari za gradu Zagrebu. Kako se danas osjećate to na Sljemenu? Pa najbolje je hodati kad gledate projekte koje ste sami sa sugrađanima realizirali. Da, točno je to, prije 11 godina ovdje na Sljemenu smo rekli da ćemo imati za 4 godine svjetski kup u slalomu na Sljemenu. To smo imali početkom 2005. godine. Ovo je 8. put svjetski kup za žene u slalomu i 5. put za muškarce. Bit ćemo sretni da oba dva laufa i 3. siječnja i 5. siječnja, 3. za žene i 5. za muškarce posebno gdje skija Našivca Kostani doskija prvi put do najvišeg trona. I evo, mislim da za gledatelje nezavisne televizije ipak će najljepša čestitka biti ona vaša, pa onda vama prepuštam dalje riječ. Evo, svim gledateljima na televiziji želim sretnu i uspješniju 2012. godinu. Da budemo bolji ljudi, da učinimo jedno djelo, makar više, i da budemo solidarni, socijalno pravedni i solidarni prema onima koji su u potrebi. Odlično, samo jedno pitanje za informativno. Da li će se povećavati parking u narednoj godini? Je li to u planu? Ne. Što se tiče gradonačelnika koji bi trebao inicirati promjenu cijena, možemo očekivati lagani pad dole, a nikako gore kad je parking u pitanju. Hvala vam lijepa.